Visoki sabore, niti je lijep, niti osobito koristan običaj po kojem se, moram reći, žalostnom običaju u visokoj sabornici sve više govori o osobnosti nego o predmetima koji su rastavljeni. Gospodo moja, ja sam dva puta bio na čelu posava ove zemlje. Prvi put 1860. do 1865. u Beču, što čini 5 godina. Drugi put isto tako, niti zaslugom svojom, niti ambicijom svojom u Banskoj stolici. Prvo pravilo u historiji je pisati historiju sine iraje studio i govoriti narodu istinu. Tom, gospodo, niti ja, niti koji od vas oteti se neće. Jer, gospodo, što se reče, mora imati svoga temelja. Već na ono što se govori na javnom mjestu pred toliko poštenih ljudi. Da me ko pita, reci svoj simbol političke vjere koji je. Ja bih rekao, suvišno baš pitati, ali kad me ne poznaš, reći ću ti. I ja bih rekao, ja sam Hrvat, vjerujem u Kraljevinu Hrvatsku, u njezinu prošlost, u njezinu sadašnjost i, ako Bog da, u njezinu budućnost. Ljubav moja spada mom narodu, štovanje moje svim narodom, ne samo jednom, nego svim koji su s nama u jednom gnijezdu u ovoj monarhiji. Ljubav, gospodo, nije pojam koji spada u politiku, već štovanje interesa i svojim i tuđim. Ja mislim da bi tim simbolom vjere svak trebao biti zadovoljan, jer, gospodo, ja ću ovdje sad otvoreno kazati, ja držim da bez takvog simbola vjere nitko ne može biti niti sin domovine, nitko ne može biti niti član ovog naroda u kojem se rodio. Jer, gospodo, prije svega treba ljubiti svoj narod, a štovati ostale. Hvala vam lijepo.